Radovi na dogradnji zdravstveno-rehabilitacijskog odjela Centra za zdravo starenje u Domaljevcu su započeli i evo to je nešto što nas sve ovdje mještane Domaljevca veseli, jer je ta priča započeta prije 50 godina. Dakle, ovdje se izgradnjom staklenika pojavila se ideja o izgradnji jednog banjsko-rehabilitacijskog odjela, s obzirom na to da je voda na kojoj Domaljevac leži, dakle, osim što je termalna, ima i ljekovita svojstva. Ova investicija je izuzetno dobra za građane naše općine iz više razloga. Prvo iz financijskih razloga, da naš narod ne ide dalje iz ovog mjesta. Što se tiče banje, i svake godine sve više i više i umirovljenika i starijih osoba kojim je ova ustanova prijeko potrebna. Svake godine sve više stariji, bolesni, nemoćni, tako da mjesto da idemo u Gradačac ili u Vojnicu, imat ćemo ovdje priliku da se ovdje rekreiramo, da se liječimo. Kad govorimo o segmentima socijalno ugroženih kategorija te građanima treće životne dobi, mislim da je ovo veliki i značajan iskorak za našu mladu općinu, da će se povisiti standardi davanja usluga osobama treće životne dobi, kao što i već imamo sa Centrom za zdravim starenjem u obliku dnevnog centra, gdje je data mogućnost starijim osobama da dođu, da dobiju informacije, da pročitaju dnevnu štampu, da pogledaju vijesti, da dobiju mogućnost popiti kafu, družiti se, zabavljati, pročitati knjigu. Svjedoci smo vala iseljenja, posebito mladog stanovništva i mladih obitelji. Ovaj projekat je posebito namijenjen ostanku lokalnog stanovništva. Počinjemo sa radom ovdje. Ova banja nam samo ide u prilog. Pošto ostaje ovdje stariji živalj, znači moramo se i sa njima zbrinuti. Jednog dana ćemo i mi ostariti. Mi sada krećemo sa prvom fazom radova i ona je zamišljena tako da bude realizirana do konca ove godine, dakle u zadnjem kvartalu ove godine. Za kompletan završetak svih radova planiran je kroz neke naredne 3 do 4 godine i po završetku radova, dakle to će zasigurno općini Domaljevac Šamac dati jedan novi smjer, jedan novi zamah koji će, pored razvoja banjskog turizma u našoj općini, a banjski turizam poznato je da u sebe veže i mnoge druge djelatnosti, dakle to će biti jedna lančana reakcija, tako da bi se kroz to sve trebao stvoriti prostor za nova upošljavanja, za kreiranje novih radnih mjesta, a sve bi to bilo usmjereno prema razvoju općine Domaljevac Šamac, koja spada u red najmlađih općina u Federaciji Bosne i Hercegovine.